poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome kako žive Slovaci u Srbiji, koji su to problemi sa kojima se oni suočavaju, ali ćemo govoriti o jednom sjajnom festivalu koji je održan 4. novembra u Kisaču. Moj gost je večeras, gospodin Pavel Surovi, direktor kulturnog centra Kisač i pokrajinski poslanik, ali i predsjednik stranke Slovaci naprijed, Sam sve rekla. Da. Dobro večer, I član nacionalnog savjeta. I član nacionalnog ja. savjeta. Dobro večer, dobro mi je došli. Ovi ste treći put ovaj, u emisiji da. Komentar. I ono što sam ja mogla da primetim, o tome ćemo pričati kroz emisiju, sve više i više ovaj, dokumentacije kada je reč o malverzacijama eh, predsjednice nacionalnog savjeta eh, slovačke nacionalne manjine. O tome ćemo svakako kroz emisiju pričati. A najprije bih, da krenemo, evo, kad kažemo, od toga festivala, Uh, održan festival Slovačke narodne nošnje tako u Kisaču da. i kakvi su vaši utisci, to je stvarno izgledalo impozantno, evo ja ovako ako sam gledala snimak je bio stvarno sjajan. Pa, bio to jedan spektakl, ali da se mi ne hvalimo, važno je što drugi o tome kažu, znači jako medijski pokriven festival, znači same pozitivne pohvale za festival, imali smo jako dragocene goste, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, ambasadorka Slovačke republike Dagma Repčekova, sekretar, pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje profesor Milošević, sekretar za financije Smirka Jovanović, znači još drugih predsjednici, potpredsjednici Skupština, dragoceni gosti. Znači, festival je bio jedan spektakl iz, iz više razloga. Znači, prvi takav razlog je da smo krstili knjigu, kako se to kaže, krštenje knjige. To je u Slovačkoj se poliva knjiga šampanjcem ili alkoholom ili nečim i to je ova knjiga je ova koja, je izla... koja je koja je izašla uh, u dve verzije ovu koju sam vama poklonio to je čisto srpska verzija i ovo koju ja sada držim ovo je slovačko-srpska verzija znači uh, to je bio jedan spektakl i ovaj program uvodni koji je bio gala program koji je trao 45 minuta bio je upravo krštenja ove knjige i to je bio jedan spektakl... Primetim da je da. jako kvalitetno ove... Da, jako, je, da, jako fotografije, tu bih htio da kažem, autori, autori ovog celog projekta Slovačka lepota u narodnoj nošnji i knjiga sm, je Branislav Kokavec iz Kisača i ja. Znači, ceo dizajn sam odradio ja, znači nisam spao dve... Dobro, pa vi ste dizajner, da, da da kažemo i dobili ste nagrade. Dobio sam svetske nagrade, najbolji na svetu 2011. godine i najbolji u Europi 2012. godine. I ceo dizajn ovaj što vidite i logo slovačka lepo, to sam ja sve izmislio, dizajnirao, retuširao devojke, Znači, i Branislav je retuširao. Ali su one dovoljno lepe, da nije bilo puno Mi smo hteli to na jedan svetski nivo. Znači, Dobili smo pohvale iz Slovačke, evo iz ureda. Jan Varšo je rekao da je knjiga svetskog, svetskog kvaliteta, svetskih epiteta i um, stvarno jedna knjiga koja je vizit karta. Kako imena, smo naziv... vidim svih da, sve, sve, sve im, sve im, da, da, sve imena. Znači, m, Evo ovako pazovčanku da pokažem. Da, evo ja sam <laughs> da, da, da Pazovčanka. Da. Ana Marija Dolina. Ana, je... Ana Marija Dolina da. je ova. Znači, uh, tu bih htio da kažem da ova knjiga... Zašto smo uradili ovu knjigu? Ovaj projekat je trajao više od godinu i pol dana. I knjigu smo uradili da bi bila vizit karta Slovaka u Vojvodini i da približimo slovačku kulturu srpskom bratskom narodu. Znači, to je bio to je bio naš cilj uh, i mislim da smo postigli jer svako ko uhvati ovu ruku koji je dobio knjigu jedno impozantno kapitalno delo kako mi nazivamo i stvarno ove fotografije su rađene u stilu modne fotografije znači sklopili smo uh, lepotu starih slovačkih nošnji koje neke čak su i od 160 godina i sadašnju devojačku lepotu mladih slovačkih devojaka i dobili smo jednu, kako smo nazvali, slovačku lepotu u sadašnjosti. I to, je, to je bio cilj da vratimo tu prošlost u sadašnjost i to smo uspjeli ovim festivalom. Bilo je više od 120 modela kad ste vidjeli taj defile. Znači, festival je počeo defileom kroz kisač, 120 modela iz 17 slovačkih mesta i kad smo nosili smo tu knjigu po celom kisaču, čak smo dobili evo, prvi put da se i to pohvalimo prvi put uh, sam ja na naslovnoj strani glas ljude. Uh, do, sada smo, do, sada sam bio ignorisan i bi, tako. Pa uh, da, to i to je, to je stvarno, uh, da, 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 ja, kako da kažem, jedan mi kaže, gospodin, iako nisu htjeli da te stave, morali su da te stave. Jer taj festival je nešto o Slovacima i to ne može da se... Da, to sam htjela da se šta to zapravo za njih suštinski znači? Eto, taj za nas je ovo bio jedan vas, veliki za. praznik, uh, ovaj festival je bio jedan veliki praznik Slovaka gdje smo stvarno uh, te stare, zaboravljene nošnje koje, kako kažem, dosežu i 160 godina, prezentovali, obukli su žive, žive devojke lepe devojke i onda smo imali jednu modnu reviju koja je trajala čak dva sata. Znači dva sata modna revija, o svakoj nošnji se pričalo, svaka nošnja ima neku svoju priču, svaka nošnja se vezuje za neku devojku, za njen život, za njen za njeno udavanje, za ne, neke lepe trenutke i to je, to je bilo to što smo htjeli da... Ima jedna interesantna čini mi se nošnja koja je crna, je li tako? Da, crna, crn, je... su se udavali u crnim nošnjama, znači, crne nošnje sa partama na glavi i to je bio uh, to, to je simbol bilo to... da devojka uh, ne zna šta je čekao u, u braku da uh, <laughs> mora da bude u crnom da shvati da, da ne život ne ne to je bilo tako poime da život nije lak i da to njeno djevojaštvo i ku... oprošta sa... da, da, da sa devojaštom i slobodom i sve, sve tim i to crnilo predstavlja takav simbol i onda tamo 40. godina počinju bele nošnje to onda idu bele sveč i to je ta nova moda kao Francuska i sve malo se menja i to je bilo tako, to je došlo i do nas do Slovaka. Puno ovih nošnja koje su bili na festivalu, to biste, e, ne biste verovali, Te, ti materijali su čak iz Francuske kupovane, na primjer iz Aradača. To, e, onda su Francuzi dolazili po neki materijal koji se, se prodao samo mode. onda iz Pešte, iz Bratislave, iz e, Praga, znači sve te nošnje i taj kolorit koji smo dobili, uh, svi su to originali, unikatni, uh, koji se čuvaju po, po udruženjima, koji se čuvaju po uh, privatnim kolekcijama i stvarno je bila ta lepota da mi to i uslikamo i da uradimo jedan e etnografski osvrt na našu kulturu, jer ova, ova knjiga ima... To će ima... ostati kao značajan o, o vašem narodu. Ja sam primetila da je bio dosta posjećen festival. Da, nije bilo, nisu mogli da sede koliko je bilo ljudi. E, bilo kako kažem, i 17 e, slovačkih mesta, bilo je puno učesnika, više od 120 i bilo je sa puna sala, znači jedan svi su bili zadovoljni. Bili su i, staro, i stare pazove, e, znači došli su devojke, znači, osam devojaka, na, da. Na da Libuška Laka to je obezbedila, da. prevoz i sve to sredila naša narodna poslanica i stvarno i pazovčani su imali što da pokažu te nošnje jer su specifične. Stara Pazova je udarena više od ostalih slovačkih mjesta i ta kultura se vidi. Evo, rekli smo da je gradonačelnik Novog Sada, gospodin Miloš Vučević, otvorio festival zajedno sa vama, pa evo, kakvi su njegovi? Da, on je bio kum, kum knjige. Gradonačelnik Miloš Vučević je bio kum knjige za srpsku stranu, a kuma je bila ambasadorka Slovačke republike. Znači, on je pohvalio i rekao da stvarno ovo što radimo doprinosi tom značaju za Evropsku predstavnicu kulture čiji je Grad Novi, Novi Sad 2021. godine. I ja sam se našalio i da ćemo svake godine biti će knjiga deblja i deblja i 2021. godine uh, ćemo izdati englesku verziju za svi koji dođu u Grad Novi Sad da to vide. Znači šale će biti tako kako kažem da sve, ovaj projekat nastavlja se, znači mi, mi, ga, mi ga dalje sa Branislavom dopunjavamo, bit će drugo izdanje i tako svake godine ćemo nešto novo dopuniti u knjigu i time će ta knjiga biti veća, veća, veća. Evo kada govorimo o slovačko-srpskim bratskim odnosima, prosto ne mogu da ne pomenem, ja sam i je čula jednu vašu e, izjavu kad ste rekli da se vi osjećate kao da ovdje od prosto da. živite i da ste vi, prosto kao da ste u Srbiji, nemate sad neke osjećaje da je neka razlika između Srbije i Slovačke tolika prosto, 15 godina ste živjeli ali tako u Slovačkoj, da. ali vi ste rekli ja sam Srbija. Da, ja se sam, ja sam osjećam kao građanin Srbije, da, da. tako, a Mojih deset generacija živi ovde, pa e, i to hoću da kažem što je malo ljudi ovako ne znaju. Moja sestra je politolog, e, e, doktor međunarodnih odnosa i ona pravila istraživanje. Znači, 93 Slovaka koji ovde žive shvataju svoju, Srbi, svoju Srbiju kao domovinu, privrženost i da to je njihova zemlja. Znači, to je veliki procenat i tako se osjećamo mi svi koji smo ovdje vekovima i stvarno nema, bo, nema bolje zemlje nego ovdje. Slovačka nije priznala ni Kosovu, od da. zemalja, što je to upravo dokaz, znači, prilog ove činjenice koji ste vi rekli, ide i daj da. podatak svakako. Da, ja bih tu htio reći gledalcima, znači, te bratske, ja to zovem, mm -hmm. bratske, bratske veze između mm -hmm. Slovaka, ali moramo, moramo te veze da u dve neke mm, linije da kažemo. Prva linija je, znači, bratske odnosi Slovaka koji žive na ovim prostorima, znači koji smo živeli, već biće tri veka i bratskog srpskog naroda. Znači, Slovaci ovdje u Vojvodini i Srbi su uvek bili zajedno i u dobru i u zlu. Tako sam ja počeo i svoje izlaganje u, u Skupštini Vojvodine i gdje su te veze? Te veze su bile, pošto i Srbi su sanjali o slobodi, o, o, da se o da ovosto u, u Ugarske, ali Slovaci tamo Ljudević Štur i on je bio, hteo je da isto Slovačka bude samostalna i sve. I to je spajalo Slovake i Srbe ovdje, znači između dve zemlje, ali i ovdje na, na ovoj, teritoriji. Znači, te veze, na primjer, kad je bila promajska skupština i kad je za generala vojske bio izram, izabran general Stratimirović, znači, kod gospodina Stratimirovića je dolazio, bio gost čez Šafari, koji, gospodin Šafari, koji je bio prvi predsjednik gimnazije pravoslavne, znači zamislite Slovak, prvi predsjednik gimnazije, direktor pravoslavne gimnazije i, i oni dolaze često u goste. Onda Stratimirovićove kćerke e, uči poeziju Janko Kralj i Slovačke dolazi na ove prostore, on je bio revolucionar isto u to vreme sa Šturom zajedno i oni uči poeziju. Znači i tako svi velikani koji su bili na tim prostorima su sarađivali obrazovali i srpski narod, zajedno ratovali i da bi došli do te slobode. Na, na primjer, kad je bilo prisjedinjenje, danas je dan 99 godina, 62 delegata Slovaka, u to vrijeme je bilo 125.000 Slovaka, na svaka 2000 išao jedan poslanik, čak 62 slovačka poslanika su glasali da se Vojvodina prisjedini kraljevini Srbiji i to, to je jako jedno, i tamo je bio jedan poslanik, naš koji je onda bio dalje, Igor Štefanji koji je izneo tezu koju ja govorim da Slovaci u Srbiji mogu opstati samo u suživotu sa bratskim srpskim narodom. I to se zalažem. Znači, bilo, znači na, nama je važno da jednom kažemo da uh, i ovi oponenti naši koji rade, koji, koji idu čak do, kako bi sam rekao, do nacionalizma uh, protiv srpskog naroda, to je, to je jedan put pogrešan i samo na konstruktivan način dijalogom mi Slovaci u Srbiji možemo da rešavamo svoje probleme i to ja vidim tako da u suživotu bratski vrmi mi živimo zajedno i borimo se za Srbiju jer jaka Srbija, e, ekonomski jaka Srbija, e, to je bolitak za sve građane, čak i za Slovake i ostale pripadnike i nacionalnih zajednica koje žive na ovim prostorima. Evo da mi govorite još i na ovo pitanje kada govorimo o kuturnom centru Kisač, šta je da. to što se trenutno priprema, šta je u planu posle ovakve manifestacije, pa, poslije nas se još uvek kutisici sabiraju? Ne, pa pa mi smo imali odmah, nedelju dana aha. posle, opet veliki festival. <laughs> uh, imali smo festival uh, uh, Smotri pozorišta mm -hmm. iz Vojvodine, to je festival je namenjen uh, osvrtom na ženu, znači festival Zuzane Kardelisove, gde se rešavaju problemi žena u u, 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 životu, u društvu, u politici i tako dalje. Znači, to je osvrt. Suzana Karderisova je bila jedna hrabra žena koja je bila i majka, i učiteljica, i, i glumica, i režiserka. I ona je stvarno svoj život u Kisaču posvetila glumi u to vreme. Žene nisu se bavili, to je bilo, znači posleratno vreme i dalje nisu učestvovali, ona je imala tu hrabrost i ovaj festival je posvećen njoj. I uvek imamo, mi smo imali tri dana je trajao, imali smo pozorišta i goste iz Slovačke, iz Rumunske, iz Srbije, Bili, vaši pazovčani su otvorili e, prvu predstavu i učestovali, znači to smo se nasmijali i festival ovaj Zuzane Kardelisove pozorišnih smotri svih Slovaka u Vojvodini, je bio tako posvećen da nisu imali ljudi gde da sede. To je divno što brinete o ženama, to samo ovaj, znači, znati. Posvjetiti da je jedan festival jednoj ženi i to da, tako, da, ženi koja je heroj zapravo. Da, žena je žena život. koja je heroj, a ja sam još rekao, imali smo žiri koje su bili sve tri žene i ovaj festival je, e, kako ja kažem, preduhitrio ulazak Srbije u Europsku uniju, pošto je Europska unija zahteva rodnu ravnopravnost aha, i sve to, aha. a ovaj festival je 14 godina je posvećen ženama. A kod vas u kulturnom centru, je li ima više žena ili muškaraca zaposleno? Mi imamo jednu ženu. Mi smo mali kulturni centar, ali to hoću da kažem, nas je četvoro zaposleno u kulturnom centru. Direktori, mm -hmm. koordinatoru aktivnosti, se, sekretar i domar i stvarno i ovi koji, se, koji nam pomažu, koji su mm, u sekcijama pozorište, u folklor i pevačke sekcije. Znači, nas jako malo pravimo velike spektakle koje proširuju radiju. Samo da četvoro pa, pa, U tome je efikasnost i ova knjiga i sve. Znači, znači bitno je samo biti dobar organizator, je li znači? Ne, bitno je, bitno je imati ideje, to je prva stvar, imati viziju. I ko nema viziju, ne može da pravi ovakva dela. Znači, ja sam došao na to mjesto pre godinu i po dana. Bilo je puno, kako bi sam rekao, direktorica je bila 18 godina, e, okupljali su se tamo ljudi iz demokratske stranke, bilo je to, kako bi sam rekao, udruženje njihovo, svi su tamo bili povezani i bilo je tu puno otpora, ali sad su svi čestitali i oni koji nisu htjeli jer su vidjeli da stvarno taj put koji vodim je ispravan put, da kisač, je to u mediju u celoj Srbiji, svali nas i slovačke, izasiš u slovačkim novinama. Znači i to je taj bum, e, jer kulturni centar je preradio samom aktivnosti, nije bio taj radijus da kvalitetnim inovacijama zaintrigira širu javnost. E to je bila upravo moja vizija i evo ova dva festivala su napravili takav bum u zajednici u Srbiji, znači da smo jako zadovoljni tim radom. Da li će biti nekih uh, većih projekata, tako kažem, kada je reč o napređenju položaja Slovaka u Vojvodini, e, evo sa posljednim akcentom, kažem, na staru pazovu, jer smo u staroj pazovi, uh, pa šta je to što se priprema? Pa evo, delu? još bih završio da, to što kažete, evo, u kulturnom centru, re, rekonstrukcija sale, programske, to je bilo najavljeno na festivalu, to je bio još jedna, novina, gradonačelnik Miloš Vučević Novog Sada je prepoznao te aktivnosti. To je projekat svakako. Da, veliki projekat za nas u Kisaču i stvarno kulturni centar će dobiti ove godine polovinu ćemo odraditi, zamjenu stolica, salu krećimo, menjaju se sve stvari, dobijamo projektor za, profesionalan projektor za, za Filmove ćemo moći da puštamo, znači to je profesionalna opram, oprema i tu se radujemo novim inovacijama da ćemo postići još više ljudi da zainteresujemo i penzionere i mlade i sve, da dolaze više u kulturni centar. E, znači, veliko hvala gradonačelniku koji je prepoznao upravo ovakvim festivalima i tu se vidi rad, razumete, kad dođete i vidite koliko je to truda i uloženo u to sve i koliko noći neprespavanih i stvarno onda mm, ovako... To što smo dobili da rekonstruiramo, to nam jako godi i sljedeće godine planiramo drugi deo, sređujemo prostorije za tonce, za za 18 sve... godina niko nije, ovaj, bukvalno radio ništa... A radili su, na, radi, radi... radili su, radili su, ali ne, kako bi sam rekao, vi kad želite, evo, ovo su nošnje, niko se nije svetio. Znači imali smo zamjenika sekretara na prvom festivalu, kaže ovako, 25 godina ja dolazim po slovačkim mestima, ja ovo nisam video. A vi se srećete sto godina, a niko se toga nije sjetio. Znači, ima sada puno ljubomore, od, jer ni, sva, ta tema je bila tu. Morao je da dođe pa Slovačke da bi to osmislio. I sve, kako oni kažu, došao spasitelji Slovačke, tako pišu u, u saopštenjima. Dobro, nije to loše, da u zvuči saopšte, Da, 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 da saopštenjem da sam doneo svetlo iz Slovačke do ovde, da upalio svetlo kod Slovaka i sve to. To su takve njihove napadi, ali stvarno, Znate, mi imamo već izmišljeni i treći festival. Odmah posle ovog festivala smo smjeli izmislili smo treći festival. Projekti, to š, znači to u Kisaču, imali smo izgrađen put glavni, to je urađeno infrastruktura se radi, imali smo atmosfersku kanalizaciju sa sredlju, sad da se sređu, sada se prekalna kanali sve za... kako predviđeno budžetom bilo Grada veči, novog kada sada kada, da, da, da da da, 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 gra... bi da, grada, da festivali i da da, da. da to... To, to su svi da. gradi se u Kisaču znači infrastrukturni projekti koji su sredjeni, parkinzi mm. i tako dalje znači grad uh, i gradonačelnik Miloš Vučević brine o svim prigradskim mjestima ravnomjerno Novi politički da napadnu koliko to košta i ko to plati znači ovako jako je važno trošiti efikasno novac znači E, moj motiv koji sam došao nije novac. Puno, to ćemo još pričati tamo kad dođemo, puno, puno ljudi u politici ima neki motiv m, novac zarada. E, meni je motiv da nešto napravimo, da ostane iza nas za osam godina, da ostanu infrastrukturni projekti, da taj kulturni centar bude sređen, da, da svako ko sedne kaže, aha, Stvarno je to urađeno i čovjek mi, je imao viziju. Centar je prosto mjesto koje okuplja. Okuplja sve ljude u Kisaču. Da, to je ljude. to je zato i centar. To ja je sam rekao z, uh, mi imamo pesnika koji je napisao da uh, sve, centar sveta je Kisač. Tako je se zove knjig, njegova knjiga. I ja kažem kad je bio ovaj festival da stvarno Kisač je centar s, Slovaka i sveta jer se svi tamo okupljamo. Dolaze nam iz Pazove, Kovačice, Padine, Pivnica, uh, znači uh, Sada je bilo na festivalu iz Srema, iz Ljube, Boljovaca, znači Aradača, Belog Blata i svih ostalih sada. Znači, stvarno okupljamo i tako želimo da nastavimo. I uz malo para. Svi pitaju koliko para. E, e tu hoću da, da to kažem. Hoću, to ja hoću da Svi, svi pitaju, da, pitaju koliko je utrošeno para. Čak i gospođa Makanova, predsjednica nacionalnog savjeta, se interesovala sad, sad preko svojih špiona. Vašo... Ne, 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 se, <laughs> ja, znači još ćemo projekte Čak se i ona interesovala koliko je to sve koštalo i tako. Znači nije mogla ni da spava na miru. Ja sam rekao tako u izjavi kad su došli mediji ja kažem, s jako malo para, ali efikasno, kad znate. Jer evo, samo da vam kažem, dizajniranje knjige Pavel Surovi, besplatno retuširanje. Ja sam dao izjavu da ću sve uraditi besplatno. Svi me pitaju, zašto to radiš? Pa radim, jer želim da pomognem. Jer ako ne, ne date svoju energiju i besplatno nešto ne odradite, onda ne možete ništa ni da tražite dalje. Brani se o kokavec slikao jako za mare, oni stalno razmišljaju šta mi radimo, razumete, s malo para znamo naše da... Mi najbolje moguće rješenja koje ne koštaju zapravo... Ne, koje ne koštaju, koje su efikasna. Biramo tako projekte stvarno koje će nas odprezentirati kao ovaj festival. Sada smišljamo još jedan festival sljedeće godine koji želimo da bude isto nešto novo i to su, to su ti ciljevi koje smo zacrtali da stvarno prave boom, medijski boom kad se pravi medijski bum, ljudi znaju o Kisaču, evo vidi se gostovanje u Beogradu, idemo, širimo priču, Pančevo, Kovačica, Stara Pazova i time širimo i to i, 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 i vi ste, videla festival, zato ste me i pozvali. Tako, e, je. ja sam, ja sam koliko je ljudi zaista ove, došli, da. kako je to sve izgledalo, e. prosto filmski, baš onako, na, na Infrastrukturni projekt u povoj da, još tu da završimo da. tu priču, znači, i onda da priču okay. znači ovako, da vam znači. kažem, u svim opštinama imamo Stara Pazova, Kovačica, Padjina, svugda se gradi. Bački Petrovac ove godine završava jedan put koji nije bio rekonstruisan od 90, od, od bombardovanja, mislim, Da kad su ten prišli bio je oštećen i sve to i znači Republika Srbija kroz seo Petrovac novi put, pokrajinska vlada financira put Petrovac-Kulpin, znači gradi se industrijske zone, infrastrukturni projekti sređuje se, isto pozorište dobilo fasadu, nova opštinska zgrada. Sada su bili u nedelji izboru da Srpska napredna stranka sa koalicijnim partnerima 13 mandata od 15, znači jedan veliki uspjeh u Petrovcu i tu se vidi da su ljudi puno kandidata je bilo mladih ljudi. Tu se vidi da su građani Petrovca, to je bilo Petrovac je bio posljednje leglo demokratske stranke, gdje su se oni učršćavali, oni su mislili da će moći kroz mestnu zajednicu da drmaju, da prave te protiv polove, da pričaju uh, protiv Srba, da šire taj nacionalizam i sve to i to im nije uspelo, znači građani su dali povjerenje Srpskoj naprednoj stranci, mi Slovaci napred smo bili u koaliciji i mi smo dobili jednog člana nacionalnog savjeta i to je, to je stvarno jedna, jedna dobra priča i više I... da ne bude antagonizma i to je jedna stvar dobili su demokratska stranka u Petrocu je dobila takav šamar da valjda su shvatili da gdje im je mesto. I tu se sada kao što ste rekli, gradi u veliko, u veliko to je počeli gradi, pre, da. To nema veze. Ne, ne to i sada to sada i, da, i, i sada ovako još još što da kažem jako važno demokratska stranka je ostavila dug za samo doprinos od 200 miliona. I pored tog duga, predsjednik opštine Srđan Simić, koji, vraća, koji ima problema da vrati taj dug, se počinje graditi u, u, i to, je, to nema nigde valjda. I, I to hoću da kažem, ta neodgovorna politika postaje nas potop, to je sada zaustavljeno. Evo, da pređemo u Kovačicu. Kovačica, plinifikacija, veliki projekti dom kulture, velika investicija za padjinu, znači to će biti veliki dom kulture, novi rekonstruisan, u Kovačici se isto dom kulturno sređuje plato ispred, u Kovačici sređen park, znači sve se modernizuje, sve se popločava i tu se vidi stvarno da se brine i ta plinifikacija je bila obećavana 15 godina od demokratske stranke, sada se počinje graditi konačno plinifikacija i to su stvarno ti i projekti I pazovu, da u staru pazovu. Da, Stara Pazova, kako vidite, okrećena fasada na kući evangelističke patrijaršije. E, crkva je okrečena fasada, počinje rekonstrukcija kuće Janka Čmelika, narodnog heroja. E, lokalna samouprava ovdje na čelu s Đorđem Radinovićom jako brine. To je stvarno jedan primjer kako se prema Slovacima ophodi, znači... E, Skud Janko Čmeljika obezbeđuje novac za putovanja u inostranstvo, Slovačku, sve sekcije mogu da kreativno rade svoje i to je stvarno najbolje što može da bude primjer. To smo rekli, znači jedan suživot Slovaka u staroj pazovi, ali i svi Slovaci, Matica Slovačka, Crkva, crkva i kultura, svi zajedno i rade na tome. To to, to je za pohvalu, što bi se reklo. Da. Svakako. Ali, nažalost, neizbježna tema je Nacionalni savjet uh, slovačke nacionalne <laughs> manjine, i čiji je predsjednik i dalje uh, gospođa Andato Tomanova-Makanova. Uh, I ono što sam rekla na početku, <laughs> vi svaki put donesete sve više i više dokumentacije, prosto sljedeći put prepostavljam neće <laughs> sve da. na sto, ali evo da vidimo ove, šta je to sada novo. Ima tu nekih skandaloznih stvari koje ste mi rekli pre vi ste pitali da će se biti istraženo sve to i stvarno ja se nadam da će biti. Mora mi da ste se istraži. Da, se prijavili da, da. da. Mi, za mi, borbi, idemo i kraje. mi idemo do kraja. Mi idemo do kraja sa našom borbom kao lista Slovaci naprijed koja je u Nacionalnom savjetu. Borba traje, ali da... se gomilaju i dalje ovaj gomilaju se da... afere koje gomilaju sad izlaze na video. Gomilaju se da izlaze na video. Znači ja sam prijavio agenciji za korupciju, m, nenamensko trošenje, Ovdje je i rešenje koje me Agencija za korupciju poslala, znači tu se vidi... Da kažemo ove da, koji, koji možda prvi put... Da, da prvi put. Glede. Znači šta se desilo, šta se desilo? Znači 2011. godine predsjednica Nacionalnog savjeta pod sumnjivim okolnostima je utrošila 407.000 dinara e, na zlatni nakit i podelila, kako je ona rekla u izjavi za dnevnik, svim sekretarima koji su organizovali lov uh, za uh, odlazatjeg ambasadora, svečanu večeru i smeštaj, znači imamo, na jednoj strani imamo da iz budžeta pokrajine se organizuje lov, uh, sad ćemo pokazati jednu ekskluzivu, i onda se kupuje zlatni nakid iz drugog budžeta nacionalnog savjeta i taj nakid se daje ovima koji su u, u, u vladi, kako je ona rekla, kolegijum vlade, koji je sve to odobrio, njima se daje kao zahvalno zlatni nakit. I tu budi, i tu je ta sumnja na korupciju, e, jer vi, vi nama jelena, a mi vama zlatni nakit, to da bi građani razumeli. Znači, nije pojenta e, deliti poklone, ali pokloni se dele prikladni, prikladni poklon je slika, prikladni poklon je ne, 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 neki, ne, kako bi sam rekao, neka flaša, ne, nešto što simbolizira Slovake. Al kad vi, i sada još što šta, dolazimo do poente. Taj novac je bio pla, planiran za dva, dve manifestacije, dva festivala. Znači, ona je utrošila novac koji je bio namijenjen slovacima da se poboljšaju dva festivali, da, se, da to bude kvalitetnije i to je novac iz Odbora za kulturu koji je utrošen na zlatni nakit E sada imamo tu ekskluzivu za vaše gledalce. Znači, prijavio sam ta agenciji, agencija je to pogledala, agencija je e, pozvala gospođu Makanovu i Nacionalni savjet da, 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 da se oni izjasne po tome. I kad su se oni izjasnili, ona je mislila da je to gotovo. E onda se izjašnjavam ja opet. I e, sada ćemo sve to da raskrinkamo to što je ona poslala. To je bilo na tri, na tri strane. i. Ali eto, da čujemo tu ovi, da, da, ekskluzivu. ekskluzivu našoj da. emisiji. Na oproštenom sastanku sedimo uh, u prisustvu ambasadora predsjednik AP Vojvodine Bojan Pajtić i predsjednica Nacionalnog savjeta Anatomanova Makanova. I sada oni kažu, uh, ovom prilikom je bilo dogovoreno da će ispoštovati ličnu želju ambasadora, znači ne da oni daju zahvalnost, nego sada upliću u ovom listu, to je list koji je gospođa Makanova napisala na četiri stane i poslala u agenciju. I ovdje, ima i i i ovdje, posebe, ovdje je pečat da, da vide ljudi, Ana Tomanova Makanova pečat. Uh -huh. I šta je sada, zamislite šta je ona uradila. Ona je prevela drugu stranu, treću stranu i četvrtu u agenciji za borbu korupciji, a ovu prvu gdje se spominje Bojan Pajti to nije prevela. To sam ja morao sudskim tumačem. Znači ovo, ovo je htjela da, da se da ne vidi. Ona tamo piše prevela drugu stranu i oni kažu da uh, ovom prilikom je bilo dogovoreno da se, i da će se podeliti specijalni pokloni. Ona nigde ne spominje za medije, ona govori specijalne poklone. Ona ne želi da kaže da je to zlatni nakid u vrednosti 407.000 do tih faktura sam došao ja i objavio u javnosti da, da, da bi bila javna rasprava o tome kako se nenamenski troše, troše eh, novci koji su namijenjeni za kulturu, obrazovanje Uh, mi smo Eto, došli do sljedeće fakture. Ona govori da je sve kupljeno preko odbora za kulturu. Mi imamo fakturu da je plaćeno iz odbora za obrazovanje. Znači ovdje neko a jako... Je moguće to napraviti festival uh, tako koji ne košta puno. Da, da. Ovdje je utrošeno... Pa to koliko na zlatu, to, to je koštao naš festival. 000, da, da, da. da. Da, Znači to se može napraviti da. jedan lepi festival. I to da. je bilo namenjeno da. Na, da se usavrši dva festivale. I sada pojenta stoga svega, znači predsjednica ovako odgovara agenciji da ne zna da nije ona to ni kupovala, kako nije kupovala, kad, kad su njeni potpisi. Izgovara se na jednu svoju koleginicu koja je umrla, znači pravda da je u grobu, da niko ne može da istražuje, što nije tačno, jer predsjednica je dala potpise na fakture. Ona kaže da ne zna šta je kupljeno, da to je neko drugi imao isto netačno, jer predsjednica u saopštenju koja je izdala protiv mene balkanski špion u Srbiji, gdje me nazvala da sam špion kako dolazim do dokumenata jer njoj je čudno, ali to hoću da kažem i sada gledalcima. Njeni ljudi mi šalju dokumente. Njeni ljudi me upozoravaju. Znači, gospođa Makanova gubi svoje ljude. Svi ljudi se javljaju da mi kažu šta je loše. Ona pada politički, skroz je pala. Znači, ona više nema, nema tu snagu, ni političku nema. A o, da, o moralu da ni ne pričamo, jer ovo i ove afere koje iznosim, i ovdje ona priznaje da su kupljene zlatne medale, zlatne narukvice. Zlatne narukvice, to je množina, znači više narukvica, zlatna ogrlica i zlatni sat i tri tačke tri tačke, znači još je nešto kupovano. Dobro, ali da demistifikujemo da niste balkanski špil, nove no, kako ste vi došli do tih podataka? Nećemo pred, smo, došli smo e, legalnim putem. Dobro, ali svakako nije reč o Ne, ne, legalnim, legalnim putem smo došli do, to je bila, e, kako bi sam rekao, splet okolnosti. E, neki njeni ljudi su nas navigirali da šta treba da tražimo i tako. To se pričalo, to, to je bilo u sferi ogovaranja. Do, do, dok ja nisam to se uhvatio i istražio i došao do toga. I sada pointa što ona je poslala Agenciji za korupciju, gledaoci moraju da vide i nek sami prosude šta, kakav je ovo? Šta je ovo? Znači imamo dva dokumenata, ovo je ovdje, ovdje koji držimo, ovo, ovo je original. A ovo je ona poslala agenciji za borbu i korupcije što imamo u ovoj ruci. to na ove slo... Da, i sada, i sada ono što je objasniti... žutim, da, o, to su... Origi... Ona, gospođa Makanova je mislila da ja nemam originalni izveštaj, imam sve. I ona je agenciji napravila takav isti izveštaj, promenila jednu stranu i ovim žutim dopisala da je utrošeno tih 400.000 kao pokloni u, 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 na svečanostima, slovačkim svečanostima. Ali nisu bili dosledni, sada ćemo obratiti na desetu stranu kad već falsifikuju ili dopisuju nešto novo, ostavili su sada ati... prostrijetki na zveljeđenje dvog festivalu kulturnih četiristo 400.000. Znači, ako su menjali devetu stranu, zaboravili su da menjaju desetu stranu i još ona, gospodin Makanova, ne pamti gdje je sve slala izveštaje, jer mi imamo izveštaje i tamo i tamo nigde nema znati Znači, ne gledalci posude šta, kako je ovo ponašanje, kakav je ovo postupak. Ovo je original koji imaju svi, a ovo je sada poslato Agenciji za korupciju, idemo dalje, isto tako... Što se dogodilo sa monografijom, da vas pitam, dok pokazujete te nove, da. ove pere, sa monografijom koja je isto bila problem s štampenjem? O, ona sada kaže preru, da... Prema, čini mi se u, u da, ovako, emisiji... Da, da. O, znači ova afera... Poslato sve, znači sada je, da li oni to postupiti na tužilaštu, to ćemo vidjeti. Vi ste sve, tako taksativno sveste. Sveste, Ne, uh, samo da vam kažem, pored pripreme festivala, ovo mi je oduzelo jedno tri nedelje da se to prevede na srpski jezik. Da svaki korak, dokument, šta su oni poslali da se sve to demantuje. Jer gospođa Makanova je jako slatko rečiva. Ona zna da mistifikuje, fabulira, da ne govori istinu. Znači ona zbunjuje ljude jer ona stane pred televiziju, a novinar nema tako dobrog novinara vešto kao ja što znam, ja bi odmah postavio pitanje kad ona kaže da to im, on, ona, na primjer kaže agenciji, ja imam pravo da dajem nagrade. Da, ali te nagrade mi, članovi nacionalnog savjeta, govorimo ko treba da dobije. I to se dobija statua i neka nagrada i tako, Prvo, a ne, ne zlatni nakit. Ne znači šta vi pričate, uopšte ne važao vaše mišljenje. Ne, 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 gospodin Makanova, uh, da bi se prekrila iz ovih afera, podbegava, fabulisanju tema, skretanju s tema i njen, znate što sam dobio i to hoću da kažem, e, kad sam iznao ovo samo atake na mene. Znate, ja se pitam tako da li mi je ovo sve trebalo. I niste uh, sa njom razgovarali od kad ste krenuli ne, da raskrinkavate sve te afere, vi se niste ne, ona, vi sa njom o tome... Ja se pozdravim, ali... Razgovar o tome nije bilo. Evo sada Nik, mi viče oh. na skupštini što se nisam obrijao kao... Sada ne znam uh, kakav je to fazon, ali šalim se, ali to hoću da kažem, sve ove afere koje smo izneli, znači nju onda brani nezavisno udruženje novinara koji, koji napadaju mene. Ja se pitam tako, znate, da li mi je trebalo u životu 15, živeo sam dobar život u Slovačkoj, vratio sam, preuzeo sam puno mržnje na sebe. Znate, jer ti ljudi koji su s Makanovom, oni su 16 godina primali te sićušne honorare, Makanova im baci 100 eurića gore-dole i oni su sretni. I sada vi kad dođete da razbucate to, kako se to kaže, Augulješovi uh, hljevi kod nas, tu nailazite na taj otpor. Ali mislim da građani su već shvatili, jer ovako taksativno nikad nisam napadao samo, evo dokumenti, ništa, to iznosimo, da su građani shvatili da stvarno postoji nada da kod Slovaka dođu čestni ljudi na pozicije, da dođu sa moralnim integritetom, da dođu ljudi koji stvarno žele da rade koji su vizionari ljudi koji žele da rade projekte koji da žele da kulturu u slovačkoj zajednici dižu na jedan novi nivo i da sve te veze, sve te veze kume supruzi sinovi koji su šoferi elektrote, elektro, elektroinstalateri koji vode kulturu i sve to da ode u zaborav jer mi nama je potrebna duhovna duhovna obroda da, da promenimo treba nam promjena kadrova, treba nam podmlađivanje kadrova, treba dati šansu mladima koji imaju puno ideja i da stvarno ta zajednica naša počne da funkcioniše na jedan drugi princip i da ne bude više antagonizma. Znači, kad ode Makanova, neće biti više antagonizma. Mene ljud, puno ljudi zaustavlja. Znate, mi se možemo sami izboriti, s u Slovaci, sa ovim problemima i u savetu i članovi, ali mene puno ljudi zaustavlja na ulici i pita me, kako to da sveštenici učestvuju u nacionalnom savjetu, šta će tamo sveštenici? E, tu je i pojenta. Kad se dešava... Nije, nije bilo praksa, tako to je Evo, sada... E, imali ste, kad se dešava afera Zlatni nakid, u nacionalnom savjetu je sedelo tri sveštenika. Tri evangelistička sveštenika. Vi mi kažite da li je normalno da sveštenici budu u politici? Nije. Ako žele da se bave politikom, sveštenici nek napuste nacionalni savjet ili nek zamrznu funkciju, napuste na više nisu sveštenice, nek se bavim. I troje sveštenika je u to vreme bilo tamo, troje sveštenika je odobravilo da se troši 100.000 eura za, čet, za pet godina na reprezentaciju. Znači, jelo se u skupim restoranima, pilo se, kupovalo se garderobe za predsednicu, šminka, kozmetika i sve ostalo i garderoba, sve ostale, čak i sunčane naočare i sve što smo izneli. I oni su čutali. A najveći apsurd u temu svemu je da savjetnik gospodje Makanove je bio biskup evangelističke crkve. Znači, najviši činovnik evangelističke crkve je bio jedan od stručnih saradnika gospodje Makanove. Sad se ja pitam, tri sveštenika i biskup, što je nisu upozoravali? Šta su čutali? Znači, mene ljudi pičaju kako, dži, kako možu sveštenice da voze džipove? Zašto sveštenice se mešaju u to? Znači, ja sam hrišćanin, ja cenim crku, ja sam evangelista, i verujem u Boga i sve to. Al kad neko vidi, sve, i sada se sedi sveštenik jedan tamo, i više sveštenika mislim ima ih, kad samo vide i vide sve ove nepravilnosti i oni ćute. Pa sveštenik prvi treba da kaže da se postavi, ne može tako, idemo da izglasamo nepoverenje i sve to. Sveštenik mora da živi po primjeru Isusa, da je skroman, da sve što dobije, znate naši sveštenici imaju puno zemlje arende, i, i oni to daju u arendu po 20-30 hektara. Gde ide taj novac? Svi me pitaju, Pavele, gde ide taj novac? Znači, iz ovih primjera crkva je trebala da zabrani i crkva ne treba više da se meša, to nema nigde na svetu, da se crkva meša u politiku. Ako žele da budu političari, nek skinu taj talar i nek se bave politikom. Imate sveštenika koji joj daje kvorum, koji kad dolazi s njom se skoro Ljube, to je bilo takav poljubac da nisam mislio da li će biti na usta poljubac. Znači, i to su te stvari i šta, i šta tamo ima? Lični interes. Gdje je opšti interes? Gdje je ono što je Isus govorio? Gdje je ono što je Isus išao između narod? Isus nije bio isto shvatjen. Ovo što ja govorim, ni ja nekad nisam shvaćan. Ali i ni Isusa nisu shvatili na početku. Onda su tek posle do hiljadu godina shvatili njegove ideje. I ova borba za ravnopravnost e, e, i za, protiv korupcije, protiv nepotizma, protiv protiv svega malverzacija što se dešavaju. Zato me nazire kraj. Me Na izborima je... se nazire, ali mi moramo stvarno, stvarno ne smije da bude više crkva u politici, ne smije da budu više savjetnici, nek rade oni svoj, oni imaju dosta nagomilanih svojih problema. Nek oni pomažu siromašnjima, nek kuvaju hranu, nek nose svaku nedjelju subotu hranu, nek se bavi svojima, nek sređuju svoje stvari. U nacionalnom savjetu sveštenicima nije mesto. Sekularnu državu, crkva svoja, politika svoja. I ako hoće od sveštenika da bude političar, nek razmisli, ali vidite, kad oni imaju biskupa koji je bio i poslanik i sve, kad oni vide, pa svako hoće da bude ko, gospodin ko biskup, koji je bio i savjetnik gospodin Makanov I to je trebalo, crkva je trebala da stopira, ne da se meša. Meni su troje sveštenika zvali kad su bili izbori 2014. godine. Ne možemo da idemo na listu, jer ih je neko pozvao. Neko od gore ih pozvao. Neko je od gore pozvao. Znači, što to znači? Svi sveštenici su mogli da idu na listu gospođe Makanove, na matičnu listu, ali kod surovog sveštenici nisu mogli, nisu smeli. Dobili su poziv od gore. To je hierarhija, Dobili su poziv i nisu smeli. Nazire se kraj sljedeće godine. Moramo da očistimo da se... E svakako mandat je tako da. godine? Da, evo desilo se i sada da je produžio sveštenik jedan mandat joj na još godinu dana. Trebao je da padne nacionalni savjet. Znači, neki lični interes koji je taj sveštenik išao za time i to je to. Znači ovdje, na, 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 kad pitate, je li ovo ispravno? Nije. Pa šta onda ideš da glasaš ako ovo nije ispravno? A ovakvih, ovakvih afera, znači sada šta, šta odgovara? Da sav dokumentacija je poslana na arhivaciju. Na arhiva, šta to znači? Kad mi preuzmemo savjet da neće biti više dokumentata, ja, se, ja garantujem da će oni iskartirati ne dokument. Nećete moći tako da pristupite? E, ne, oni žele, evo sada, ne žele da da koliko je dobio njen suprug para. Ne žele da da koliko je dobila predsjednica izvršnog odbora. To je reći, da Ne, ne, sada je ovo novo, ne. pravio režiju Aha. i oni napisali kao oni ne dozvoljavaju da se sazna koliko su oni dobili. To nema, oni će morati da mi daju dokumente. E, da, to je najbitnije zapravo da se konačno to privede kraju i da se, da s, uh, građani znaju... Uh, ovo je jedan mukotrupan uh, borba, šta tri tri godina i mi želimo promjene. Mi želimo da pričamo o novim. Mi ne želimo da ovako ratujemo s nepravilnošćima, s nenamenskim trošenjem. Mi želimo da radimo nove projekte. Ali kad, ste, kad su nas oni odbacili, oni su mislili da ćemo mi sedeti. Ne, pa normalno da pokazujemo na sve nepravilnosti. I to je u redu, jer ne može ovako da se troše novac. Ako je novac za festivale, ne može na zlatni nakit. Ne može, ne može predsjednik vlade pokrene da odlučuje kako će se novac u... Se, u u nacionalnom savjetu trošiti i našta. To, to, su sve, i to je greška do greške, malverzacija, nenamensko trošenje i to mora da stane jednom za uvek. I da se obratimo lepim temama. Ono što je interesantno da su i drugi savjeti ove, nacionalnih menjina sledili vaš primer. Vi ste ovdje dođete kao neki revolucionar. Pa ja sam od uvek bio revolucionar i uvek sam želeo graditi. Moj mozak je tako da želim da gradim nove svetove. Ja sam kao mali sanjao da ću graditi, da ću voditi ljude. Ja sam bio revolucionar u Slovačkoj Republici. Kao student sam pobedio ministra školstva. Preko pravnika sve sam dosagao da ministar školstva da mi odgovori da, imam, da sam u pravu. I onda, su, onda nisam dobio stipendiju. Onda sam bio kažnjen. Znači, to je život takav i tu želim stvarno da gradim. Moj mozak u mom DNK je gradjenje nove stvari evolucija, sve da, sve, sve da idemo unaprijed. E, to što ste rekli, najviše me raduje i to je da gledaoci u Staroj Pazovi čuju i slovaci i, i većinski narod, da ostali nacionalni savjeti su prepoznali ovu ideju i smenili čak svoje predsjednike. Znate koliko mi se javilo članova iz drugih nacionalnih savjeta. Pavele, mi imamo isto to. Počeli, počeli da češljaju svoje. Vidjeli da, na primjer, novac ide na rodbinske veze, na zapošljavanje, na, da puno novca se troši i na, na, na rad savjeta, a ništa u kulturu. Znači, od brega je ovdje... I, i, to, I to najviše mi je godilo što su novinari rekli da sam postavio jedno veliko pitanje kako se uopšte novac u nacionalnim savjetima troši, da ne namenski ili nenamjenski i to je bilo jedna medijski bum, RTS, bili smo u dnevniku. Sve televizije su počeli oko toga da pričaju, da proveravaju. Pištalka počela da traži, evo, Makanova je rekla da neće davati dokumente ni pištarki, Pištaljka je zatražila dokumente. Evo sada da ja tražim, znači svi nadilazimo ali, na, na netransparentnost saveta. I tu se mora, to što sam... ne tjel... kad se rukovodstvo promijeni tako, tu će ne, se Ne, mi i moramo promijeniti na... zakon. Ja sam počeo, i, i dao sam sad intervju u Slovačku, tu treba da bude inicijativa zakonska, da se, da se više ovako ne može, da se ovakve stvari više ne dešavaju, ovakvi primjeri. To moramo da, da se kontroliše, jer, na primjer, gospođa Pavnović kaže, a, nacionalni savjeti su kao odruženja, nema kod, kontrolišu ih, ne, kontroli, ne možemo da im pošaljemo kontrolu. Kako ne može država da pošalje kontrolu? Kao oni imaju neovisnog revizora, a neovisni revizor gleda računovost, on ne gleda da li je bilo, korupcije, da li je neko potrošio novac na ovo, da li je to bilo... Znači, i tu su problemi koji moraju da se reše. I što su korenite promjene, zapravo prvo sa zakonodavne strane, a Treba i sa zakonodavne, da, da... Da taj novac mora... Da, novac znaš šta je namijenjen u svim nacionalnim zajednicama koje za kulturu moraju ići u kulturu, ne može na zlatni nakit i mora biti tačno, taksativno navedeno... I kaznena politika će biti poštrena, jer to je to treba i kontrol, treba kontrolisati da, da se ovakve stvari, znači... ovo što smo izneli, ovaj zlatni nakit to je samo jedna afera, mi tih imamo, sada sam dobio nove dokumente koje ćemo lansirati uskoro, znači i, i tog, to se samo kako da vam kupi, kupi i to se mora više promeniti. I ljudi, stvarno evo da ja kažem evo, ljudi nemaju više povjerenja u politiku, dosta im je svega, imaju svojih problema, ali ja im kažem da stvarno postoje u zajednicama ljudi, koji su čestiti, koji su moralno ispravni i koji mogu da povedu zajednicu bez toga i da stvarno, kako ste rekli, s malo para radimo velike stvare i da se stvarno modernizuju Slovaci i da ta kultura ima veliki bum. Ne da se radi za sebe, nego za neki viši cilj. I to je taj ispravan podira Ako vi radite samo za sebe, onda to nema, nema tog... Evo, uh, ovu knjigu koju vi držite su financirali i moji roditelji, ovo srpsko izdanje. Moji roditelji su dali 50.000 dinara. Vi mi kažete ko tko bi dao od svojih novca da izađe knjiga? E, to, to su takve stvari. Festival is, isto. Znači, i to se vidi da kad radite srcem, pravda pobeđuje uvek. Istina. To ste lepo rekli. Evo, kažem, pošto ide kraj godine i uvijek se povede nekako priča o budžetu, što je prirodno, i da li ste zadovoljni budžetom koji se izdvaja za unapređenje položaja Slovaka u 2017. Znači da eto napravimo malo retrospektivu i što očekujete u 2018. godini? Pa kad pogledate sve te projekte koje su započete po slovačkim opštinama, znači taj budžet, e, imate stavke koje su odlukama određene, na primjer to je finansiranje manjinskih me, manjinskih, manjinskog informisanja, medija, to je 264 miliona, to ide na sva manjinska, televizije koje su i novine, novine koje izlaze, u, to su na primjer Hlas ljudu, dobija 31 milijon Hlas ljudu i leta 2 milijona, mislim, znači. mm -hmm. I tu smo, to se može reći da Hlas bez te dotacije ne bi mogao ni da funkcioniše i tu treba reći stvarno veliko hvala. Imamo nacionalni savjet dobija, nacionalni savjet i dobija isto iz pokrajine 60 milijona je pre, E, namijenjeno nacionalnim savjetima slovački nacionalni savjet dobija oko šestpet milijuna znači to su novci a republika daje isto dvadeset dva milijuna i tu se vidi ta e, da kažem da vlada Rep srbije odnos da, da, Republike da, Srbije, da, lada... Srbije, ali i autonomne pokrajine e, Vojvodine koje, u kojoj manjine najviše žive. To je bitno l, da je saradnja. Da, dakle da, da, da Ali e, al ne samo ovako direktni novac koji ide, nego novac na konkursima. Zajedničke zajednice, Slovaci dobijaju 3 milijuna, sada je novi konkurs. E, kultura raspisuje svoje konkurse. Znači, udruženja Slovačka mogu da kon, konkurišu. Opštine, kao što je stara Pazova, e, Kovačica, e, Petrovac, neki izdvajaju po 25 miliona na konkursima i daju e, slovačkim odruženjima e, da funkcionišu i, i na kulturu finansiraju galerije i sve to. Znači imate institucije, pokrajinska vlada, imamo Zavod za kulturu vojvodnjanskih Slovaka koji dobija oko 10 miliona godišnje da funkcioniše. Evo, mali kulturni centar prednjači pred nekim e, zavodom koji bi trebao da radi kulturu na celoj nivou. Znači, a dobijaju 10 milijuna, razumete? I tamo treba promjene, to je inače Makanova kuma koja tamo sedi i tamo treba sprovesti velike promjene da stvarno taj zavod počne da funkcioniše na jednom efektivnijom i većem kulturnom nivou. Kad pogledate konkurse kapitalne, kapitalne investicije, kako sam rekao, u Pački Petrovac 100 milijuna za kapitalne, kapitalne dogradnju puta, kupi Imate druge kapitalne ko uh, projekte koje se finansiraju Kovačici, u Staroj Pazovi. Stara Pazova kao najrazvijenija lokalna samouprava, Najmanji, najmanja nezaposlenost, znači tu je jako predsjednik opštine Đorđe Radinović zna kako to treba, znači dovlači investore, vidite... Slo I delegacija i, Slovačke... Misle, da, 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 delegacija Slovačke je sada došla... I danas, da, u da. posjeti Stare Pazovi, da. vi ćete ih ugostiti isto. Da, Oj, da, mi ćemo ih ugostiti sutra i preko sutra. Znači i delegacija kad prolazi kroz put, vidi stalno, evo i mi kad idemo u Beograd, stalno novo, novo niče u Staroj Pazovi. Znači to, to se gradi neverovatno i to je stvarno e, i dobra lokacija i pored ovo. Indija se isto također I to hoću da kažem sve, kakav benefit imaju Slovaci. Pa mogu da se zaposle u ovoj industrijskoj zoni, u firmama koje dolaze u Staru Pazovu. Tako isto i u Petrovcu koje dolaze. Znači i svi ti infrastrukturni i kapitalni projekti pomažu da naš život Slovaka u Srbiji ovdje je bolji, efikasniji i da stvarno sve se menja. A mogli bismo i da govorimo o kako je to zato jel tako da rekli ste da. da se za vrlo kratko vrijeme nauči ove da, slovački, jer stvarno djelo apstraktno Ne, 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 ne. Ruski, so. ruski, slovački, srpski, češki su jako slični jezici i, ako ćete, i, sloven, i sloven, slovenski. I hrvatski, ako ćete slušati i razmišljati, ima ljudi koji za tri, tri nedelje, mjesec, dana nauče slovački jezik. Znači, jer samo, samo se nešto menja kad znate te osnove i puno je sličnih reći i da ugostit ćemo ove Slovake, to su poseta sedam narodnih poslanika koje dolaze iz Slovačke da vide stanje kako je ovdje, neku vizitu, ali... Hoćete im pokazati? Dobit će i knjigu. <laughs> vidjet hoćete fezi... pokazati te papire? A ne, to, no, to, mislim ne da su... Upoznati, oni su već obavešteni. Znaju, U Slovačkoj kaže, jedan, zove mi jedan čovjek koji je iz ministarstva inostranih poslova i kaže, u to vrijeme Slovaci su imali Janošika koji je uzimao od bogatih i delio siromašnim. Nešto kao Robin Hood. Da, kao Robin Hood, ali oni su imali Janošika. I kaže da on je bio kao poplah, da su ga splašili u te, to su bile kao okruzi, u tim okruzima. Jedan kaže da surovi rovi, ne samo ovdje, nego i tamo u okrugu Slovačke, da je ko Janošik, da... Nije to uopšte loša visija. Da, nije, nije, nije I trudi, lepe stvari ćemo pokazivati. Znači mi idemo polako da se pripremamo za izbore za nacionalni savjet. Mi imamo viziju, što imamo ljude. Od ovi, od tih izbora? Da, po, da ćemo pobediti gospodinu Makanovi i da ćemo istražiti sve malverzacije koje su urađene. Sve ćemo to dati istražnim organima i tako treba to da bude. Da se ne završi samo na priči. Hvala puno što ste bili uh, gosti misije Komentar. Ja vam želim puno uspeha u ratu. Zahvaljujem. Ja vam. Poštani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo sljedećeg petka.